Bivši dubrovački gradonačelnik, a odnedavno i bivši predsjednik dubrovačkog HSS-a Vido Bogdanović uputio je kritike pojedinim političarima, komentirajući aktualnu političku scenu i nastojanja Andra Vlahušića da se vrati na mjesto gradonačelnika, rekao je kako on zbog prošlih i aktualnih sudskih postupaka ima ozbiljan problem. Po nekim europskim kriterijima i uzancama je nekakva politička situacija, odnosno odgovornost moralna, da se baš ne sudjeluje u takvim utakmicama kao što su izbori. Isto tako, kao što sam uvjeren da je ona afera Šipan napakirana, možda mu i ovo napakirano. Vlahušić je za Dubrovačku televiziju reagirao na ovakve navode, kaže kako je Bogdanović po pitanju morala možda u pravu, no napominje kako su mu afere smještene. Ja nemam nikakve moralne dvojbe, niti građani Dubrovnika u to dvoje, da je borba za povrat zidina gradu Dubrovniku i povrat prihoda od zidina bila apsolutno moralno, etički, financijski najispravnija odluka koju čovjek kad postane gradonačelnik može donijeti kada vas politika proganja. I zbog namještene afere Šipan, i zbog namještene afere Revelin, tada se povući znači priznati da ste krivi i priznati da je politički progon moguć i u demokraciji. Bivši gradonačelnik kaže kako bi bilo pravedno da su građani na proteklim izborima mogli birati umjesto da ga se odmah diskvalificiralo. Kada Mato Franković, koji je bio tada u Hrvatskom saboru, inicira zakon, glasa za njega, zato što ne bi izgubio drugi put, jer da izgubio drugi put morao bi se povući ponovo iz politike, tako da čovjek tada nema pravo niti prema sebi, niti prema svojoj obitelji, niti prema svim ljudima koji su dali potporu tri puta da odustane. Bogdanović u emisiji nije štedio ni Željka Raguža. Marinu Gruž nazvao je najvećom sramotom grada Dubrovnika, ne zbog izgleda već propuštene prilike, za što odgovornim drži tadašnjeg zamjenika gradonačelnika, danas direktora Luke. Čisto proceduralno i napravljeno je suprotno interesima Dubrovnika, jer je to trebala napraviti Luka Dubrovnik. I u to doba je čovjek koji je cijelu svoju karijeru stavio na panj, ne rečem glavu, ostao bez podrške gradske uprave. Na koga mislite? Samo ako tadašnju gradsku upravu. Na tadašnju gradsku upravu u kojoj je sjedio čovjek koji je sad direktor Luke Dubrovnik. Pa to su riječi jednog otpisanog čovjeka. Ne možete u životu biti loši, kvarni, frustrirani i očekiva da vam se drugčije dogodi i u politici i u životu. Znate, prije nekih 6 godina kada sam i izašao iz HSS-a, tada je bio isto taj gospodin je govorio, sada dolazi procvat HSS-a, ja sam prepustio im cijelu infrastrukturu, osnovao novu stranku koja je danas druga sila u gradu, kakva je tada bio HSS. Sad vidimo nakon 6 godina HSS nesto, znači i na državnom, a i na ovom lokalnom nivou. A iako neće sudjelovati na predstojećim izborima, čini se kako je Bogdanović dobrano uzbor kao političke vode. S obzirom na to da njegov odlazak s mjesta predsjednika Dubrovačkog HSS-a ne znači nužno i odlazak iz gradskog vijeća, iako je dao mandat na raspolaganje, treba vidjeti kako će se situacija razvijati u predstojećim mjesecima i hoće li uspjeti poljuljati samopouzdanje i kod ostalih koji su već spremno istaknuli svoje kandidature na izborima.